Dakle, ovo je mjesto, Sabor je mjesto koje je sigurno ispravno i pravo za jedan okrugli stol koji je naziv tog okruglog stola za ustaštvo nema ali. Thompsonov koncert ovo ljeto koji je bio je zapravo sve one duhove iz boce izvukao van i odjedanput je sve postalo normalno, a nije normalno i ne treba biti normalno. Plenkovićevo nasljeđe nakon njegovih mandata će biti dvostruka konotacija. Nije normalno da pozdrav za dom spremni, ja ću ga izreći punim nazivom, bude pozdrav koji postaje normalan u Hrvatskom saboru. I ovaj okrugli stol je iz razloga da otvorimo teme i da raspravljamo o tome da Hrvatska država je, kao što je nastala na Domovinskom ratu, jednako tako je nastala na antifašizmu. Antifašizam je naše povijesno nasljeđe. I nema tu onog što je poslao poruku premijer Plenković, a to je da su bili neki antidržavni skupovi i sve ostalo što se desilo ovu nedjelju. Dakle, ovo je pravo mjesto na kojem se treba raspravljati i apsolutno mislim da trebamo jasno pospremiti svoju prošlost tamo gdje je. Zamislite da u jednoj Njemačkoj njihov pozdrav Heil Hitler bude normalan pozdrav koji je. Da oni imaju, da je nacizam, eto tu smo se malo šalili, malo se je ubilo taj broj ljudi. Dakle, za ustaštvo nema ali i to je poruku koju jasno želimo poslati.